može se tražiti neka psihološka podrška, ali možemo i same neke stvari za sebe napraviti. Prvo nekako si to sve normalizirati. Jer ovo što mi sad na neki način radimo kroz ovaj podcast, jednostavno kad uđemo u onu mantru ja se ne smijem ovako osjećati, nešto je pogrešno sa mnom zato jer se ovako osjećam, to je problematično. Znači, prvo je nekakvo to prihvaćanje da su sve emocije vezane uz dojenje i vezane uz postpartum općenito ok, očekivane, normalne, a tek nakon toga možda mogu ući u nekakvu promjenu perspektive koju imam u glavi. Pa tako se zapitati, ok, možda ne mogu dojiti kako sam željela, potrebna mi je više podrške, ali što je to moje tijelo već iznijelo? Što je iznijelo kroz tu trudnoću koja nije kratka, koja traje 9 mjeseci, to je puno vremena, gdje sam puno toga već žrtvovala. Što je moje tijelo iznijelo kroz porod? Koliko sam ja već truda, ljubavi uložila za to svoje dijete?